Moram priznat da imam veliku tremu. A još veći je problem. Voliko svita, a nisam ponio papir i ništa nisam napisao. Možda ću biti malo duži, jer se možda ponovi koju rečenicu, ali nećete vi zamjeriti. Mi se dugo znamo, poštivamo i volimo. Ali neću ja ništa zaboraviti. Jer meni ne treba pisati. Zato ono što ću večeras govoriti, u sve to sa utka, znoj, rad i trud. Sve vas skupa pozdravljam, dame i gospodo, dobra večer, dragi prijatelji stranački, dragi naš ministre znanosti. Nije slučajno da je večera sa nama Primorac, molim vas pozdravite ga još jedan put. Nije slučajno, kod nas ništa nije slučajno. Bija naj predsjednik tu nekoliko puta, uvijek dragi gost, krenili smo s njim prije par godina, prije 5 godina, kad se raspala ovdje ona 6, 7, 8, 6-orka, jel? I onda na je dan naputke i mi smo ga poslušali i smo u pravom pravcu, onda su nam dolazili ministri graditeljstva, jel? Vidjet ćete kasnije da su ispunili svoje zadaće, pa su nam dolazili prostorno planiranja, naša gospođa Dropulić i tako dalje. I sad je na redu znanost u Trogiru i zato je naš ministar tu s nama. Jel? Znači, ništa nije slučajno. Normalno pozdravljan, a nije ni to slučajno, naša voditeljica je kao falila, ali nije falila. Našega domoroca iz Cetinske slavne krajine, iz grada Svetog Mihovila, našega Jožu Saraća iz državne uprave za upravljanje imovinom Republike Hrvatske. Jesam dobro rekao? Jesam. A nije ni on nama slučajno tu. Pozdravljam svakako našeg starog predsjednika i stranke i sada skupštine, našeg Živka Nenadića, a svakako i našeg novog predsjednika županijskog HDZ-a Krunu Peronja. Posebno pozdravljam. Županijskog tajnika gospodina Vežu, sve tu domaće, gradonačelnika, predsjednika vijeća, predsjednika mladeži gospodina Mihanoviću, sve drage goste iz susjednih općina i isto tako, a pozdravljam ovdje i naše drage prijatelje, hrvatske branitelje, onda dragovoljce Domovinskog rata, invalide, obitelji poginuli, predstavnici crkve, svećenstva, jel? Sve vas pozdravljam. A onda pozdravljam i naše tu prijatelje, evo s nama je predsjednik Hrvatske seljačke stranke, gospodin Duvančić u Trogiru, pa onda neka ga s nama. Onda tu je s nama i dopredsjednik, zamjenik predsjednika Hrvatske socijalno-liberalne stranke. Pozdrav gospodinu Muštri. I tamo desno je i dopredsjednik Hrvatske stranke prava. Neka ga s nama. Sami smo na vlasti, tu ima 5 godina. I bit ćemo nakon idućih izbora. Ali neka i ovi stranaka s nama, pružit ćemo im ruku. Bi ima kuće, ima širine. Imamo 10 vijećnika, imat ćemo s njima 17.
Ona dva će biti USHS, tako neke stvari. Teška su vremena, jel? Globalizowana kriza i ostalo, bezglavi mediji i ostalo, i onda nam stvaraju neki privid da je nama Hrvatima teže nego išta, jel? I tako dalje. Nama je uvijek bilo teško. Zaboravljaju drugovi kako su nadili plugove, banane, kave i ostalo, čekali smo redove. A toga nema, ima 15 godina. I ona nafta, red, parni, neparni, minjanje tablica i tako dalje, tako dalje. Situacija je nezgodna, ali ovo je prigoda kad mi imamo obljetnicu stranke. Pa o tim drugim tokovima će moji iza mene. Ja ću o ovih godinu dana, jel tako? Ovo je još smo godinu dana stariji, 19 godina i znači, ovo je prigoda kad se trebamo prisjetiti svi oni koji su 90. godina na čelu sa našim pokojnim predsjednikom doktorom Franjo Tuđmanom, da se prisjetimo svi naši utemeljitelja koji su ovdje među nama, njima posebni pozdrav i posebna zahvala, a svakako trebamo se prisjetiti i naših poginulih branitelja i svih naših umrlih članova HDZ-a. Sigurno bez te simbioze danas mi ne bi živjeli u slobodnom gradu Trogiru, u slobodnoj Hrvatskoj. Draga gospodo, pred nama su izbori, tako da neću moći govoriti samo ovih godinu dana koliko smo stariji i šta smo naučili od tih godinu dana, od zadnjeg rođendana. Ja ću se osvrniti na ovih 5 godina kad mi vodimo grad Trogir. Je? Sve što smo obećali, to smo i ostvarili. Obećali smo prije 4 godine, 5, da ćemo pokrenuti Trogir. To smo učinili. To nije uopće sporno, to se vidi na svakom koraku. Moram spomenuti, usvojili smo prostorni plan nakon 25 godina. Pred nama su izrade urbanističkih planova uređenja. Dobili smo od zalaganje političkih djelovanje konzervatorski odjel u gradu Trogiru kako bi skrbili za našu staru baštinu. Evo, pred nama je krajnja faza, a to smo isto obećali, javna rasprava, urbanistički plan uređenja Brigi Lokvice, u sklopu kojega će se raditi i gdje će biti pripremljeni svi dokumenti neophodni za izgradnju pastoralnog centra Gospe Anđela. To smo obećali, za nas tu nema dileme i pastoralni centar će se raditi na Brigima bez obzira ko šta govorio. Draga gospodo, evo, mogu vam reći ekskluzivno, za one koji nisu čitali medije, jučer smo dobili lokacijsku dozvolu za most kopno otok Čiova. To je san generacija. To je najveći politički problem u gradu Trogiru. Gospodarski problem, kulturološki i niz drugih. Nije to samo pitanje prelaz kopna otok Čiovo i zaštite naše stare jezgre. To je i gospodarski čimbenik. Sa tim potezom sigurno da otok Čiovo ima strašne mogućnosti u turizmu i gospodarstvu. Eto, mandat.